Pjevat ćemo pjesmu Spasitelju dobri Isu Hrste. Mudrost je sjajna i ona ne tamni.
Lako je vide koje ljube i nalaze oni koji je traže. Ona pretječe sve koje žude i prva im se pokazuje. Ko zorom brani njoj, taj se ne muči. Nalazi je gdje sjedi kraj vrata njegovih. Jer je samo misao na nju mudrost savršena, a tko radi nje ti, brzo je bezbrižan. Ona hodi naokolo i traži sebi dostojne i pojavljuje mi se dobrohotno na stazama i u susret im dolazi u svakoj misli. Riječ Gospodnja. Tebe žeđa duša moja, Gospodine Bože moj. Tebe žeđa duša moja, O Bože, Ti si Bog moj, gorljivo Tebe tražim, tko Tebe žeđa duša moja, Tebe želi tijelo moje, kao zemlja suha, žedna, bezvodna. Tebe žeđa duša moja, Gospodine Bože moj. U svetištu sam Tebe motrio, gledajući moć i slavu, ljubav je Tvoja volja od života, moje će Te ustin slaviti. Tebe žeđa duša moja, Gospodine Bože. Tako će te slaviti za života, u tvoje čime ruke dizati. Duša će mi biti kao sala i mrsa sita, hvalit će te kliptavim ustima. Tebe žeđa duša moja, Gospodine Bože moj. Na postelji se tebe spominjem, u bdjenima noćnim mislim na tebe. Ti postade meni pomoć, kličem u sjeni krila tvojih. Tebe žeđa duša moja, Gospodine Bože moj. Čitanje prve poslanice svjetoga Pavla apostola su uvijenima. Braći, nećemo da budete u neznanju glede onih koji su usnuli, da ne tugujete kao ostali koji nemaju nade. Doista, ako vjerujemo da Isus umrije i uskrsne, onda će i Bog i one koji usnuše u Isusu privesti zajedno s njim. Ovo vam uistinu velimo po riječi Gospodine. Mi živi da ostali da dolaze Gospodnji, nećemo preteći onih koji su usnuli. Jer sam će Gospodin na zapovijed, na glas arhanđela, na zov trublje Božije, sići s neba i najprije će uskrsnuti mrtvi u Kristu. A zatim ćemo mi živi da ostali zajedno s njima biti poneseni na oblacima u susret Gospodinu u zrak. I tako ćemo uvijek biti s Gospodinom, tješite se dakle uzajamno ovim riječima, riječi Gospodine. Aleluja, aleluja. Zajedno sa svjetiljkama uzeše u posudama ulja. Budući da je zaručnik okasnio, sve one zadremaše i pozaspaše, o ponoći nastav vika, evo zaručnika, izidite mu susret. Tada ustanu sve one djevice i središe svoje svjetiljke. Lude tada rekoše mudrima, dajte nam
od svoga ulja gase nam se svjetiljke. Mudre odgovoriše, nipošto ne bi dotaklo nama i vama, pođite radije ka prodavačima i kupite si. Dok one odoše kupiti, dođe zaručnik i koje bijaku pripravne, uđoše s njim na svadbu i zatvore se vrata. Kasnije dođu i one djevice, pa stalno dobikivati, gospodine, gospodine, otvori nam. A on im odgovori, zaista kaže vam, ne poznam vas, gdite dakle, jer ne znate dana ni časa, riječi gospodina. Evo, braće i sestre, još imamo dvije nedjelje da smo šetali druge godine, a i to je vrijeme kad prestaje godina A, počinje vrijeme godina B, sa svetkovinom Krista Kralja. Crkva nas pripravlja da razmišljati o posljednjim danima i vremenima koja se imaju zbiti i dogoditi, a to je kroz čitanje knjige mudrosti. Mudrost je sjajna i ona ne tamni. Iako je vide, lako je vide koji je ljube i nalaze oni koji je traže. Ona pretječe sve koji je žude i prva im se pokazuje. Eto tako knjiga mudrosti govori o mudrosti, kako valja posjedovati mudrost. Sala nam je bio, tebe žeđa duša moja, gospodine Bože moj, tako ću te slaviti za života, u tvoje će ime ruke rizati, duša će biti sala i mrsa sita, hvalit ću te pritali ustima. Na vjeronauku pitao sam djecu što znači mrs, pa nisam ni to znali, jer kaže post i nemrs, što je to nemrs? Da smo jednostavno govorili, to je res i meso. Zanimljivo je bilo jedna pouka kako je jedan kralj pitao kraljicu, mudra kraljica, kako će napraviti brod? A ona je njemu odgovorila, budi kralju, ti to znaš. I pokazala mu kokoš koja ima kobilicu i slavna rebra. I on je odmah shvatio poruku i bio je zadovoljan što je supruga kraljica njemu pokazala brod. Kokoš ima gore kralješnicu i to je rebra i kad na opaske okrenute dobijete baš rebra i kobilicu za napraviti pravi brod. Sve je to bilo dobro, teko je to godinu dana koliko je trajala izgradnja broda. Da li nije bilo to bio, nije to bilo lako graditi, to je bilo debelo drvo. Samo sjetite se, ovdje imamo dva dubrovačka broda, replike Kranka i Tirina. I sad to drvi brod napraviti, to je bila velika obaveza, nevolja i zahtjevan posao. Došlo vrijeme porinuti brod u more. Opet je kralj, ako je kralj pametan, mudar, nije se žalio da nekome ne treba pitati, ali opet pitao mudru kraljicu, pa je pitao, molim te kraljice, kako ću porinuti brod u more? Onda ona je mu odgovorila, mudri kralj, ti to znaš. I pokazala mu ulje, mast, roj, namrži palke i onda brod ode polako u more. Vidite kako to valja u braku, muž, žena, djeca, baka, djet, pitati, savjetovati se. To je Pavo u poslanici su unjerima rekao, braćo, nećemo da budete u neznanju gled onih koji su usuli, da ne tugujete kao što ostali svijet tuguje koji nema nadje. Doista ako vjerimo da Isus uskrsnuo i umro i uskrsnuo, onda će Bog i one koji usluše u Isusu privesti zajedno s njime. Kad je Pavao i Barnaba pripovjedali u
Ateni i govorili su sve lijepo, slušali su tih mudri Grci, jer ono je Pavo lijepo rekao, ovi traži ovo, ovi mudrost Grci, tako dalje. I onda kad je spomenuo Pavo uskrsnuće tijela, onda su oni, jer su imali svaki svoga Boga, nisu to mogli slušati, nije se to sa njihovom ljudskom snagom i mudrošću koju su Grci imali slagalo, pa su odgovorili Pavo i Barnabi, o tome ćemo vas drugi put slušati. Da ne bi mi to drugi put slušali, evo večeras imamo lijepi primjer. Židovi su imali običaj da gozba traje tjedan i više dana i onda se trebalo pripremiti dobro. Sjetite se samo Kani Galerese, Marija je vidla kao brižna majka da oni zavičnici mladi nisu imali dovoljno. Bilo je hrane, ali falilo je mi, jer došli su apostoli, 12 apostola, njih svaki može popuniti koliko vina i više. Onda je Marija poznavajući braću Isusovu apostole rekla, sin koga vina nema, jer je Isus se malo naljutio, pa kaže, majko, što ja da s tobom još nije došao u ovaj čas. Ona je rekla, poslužite ima, što god vam kaže, učinite. I ona je zahtjeva da odnesu vodu koju je on blagoslovio, postala vino, ravnatelj stola, on je pozvao zavičnike i rekao, ovo ćemo svi časte na početku dobri vinima, vinom, a kada se gosti ponapio, onda gori. Tako, eto, znali su sluge i onaj poslužitelji da je to bila voda, a ravnatelj stola je pohvalio da je to bilo najbolje vino i ona je pohvalio zavičnika. Obično kaže, svi časte najbolje vino na početku, kad se gosti ponapio, onda gori. Evo vidite, tako su ove pet mudri djelica, bile riječ Hrvatska spremne, jer su ponijeli uz posude ulja i svjetite, vidite, svjetite gore kao naše svijeće, ono to je na parafinsko ulje i kad nema ulja, svjetite se samo jednostavno gase. Sad je zanimljivo ovdje evanđelje gdje po Mateju ne govori zašto je zaručen, zakasnio, zašto ovo, zašto ono. U svakom slučaju znamo da je trajalo to dugo i on je okasnio. One su malo zaspale jer su bile umorne, dugo čekajući kad će doći zaručnik. Tu se ne spominje zaručnica, ali zna se crkva. To je zaručnica, zaručnik je Isus Hrist, zato on to priča o posljednjim stvarima, o posljednjem životu. Spasitelj je došao da nas spasi, oslobodi i uvede u vječni život. Zato moram biti pripravni, spremni, ponijeti svojim posudama ulja, da možemo ući na kraju svu gozbu, na slavu, ući u vječni život. I kad pričamo priču, tako je dobro. Ova priča je malo nezgodna, ali šta ćete, tako sam to našao, pa čitam. Kako je ovo u redu pred ovim ambulantama i pred ovim šatorima gdje dolazi mnoštvo bolesnika koji su bolesni od COVID-19, tako je ova priča, kaže da je upakao, čekao veliki red i onda je đavo pušao koje za njega i dao im da dođu, uđu upakao. Ali kako je u paklu nestala mjesta, onda on kaže đavo Satana, u paklu ima samo jedno mjesto, vacilo jako puno. Ima li među vama koji ubojica, nitko se nije javio. Onda malo poslije ugleda jednog novog čovjeka koji prije nije bio ovdje i on se obrati njemu, što si ti učinio? Ništa, ja sam dobar čovjek i ovdje sam samo potpuno pogrešan. Ovo sigurno si nešto učinio, zasmija se kod krivo đavo,
svatko je nešto učinio. Ah, to znam, dobro, reče čovjek onako nevješto, ali ja sam se uvijek držao daleko od toga, vidio sam kako ljudi muče druge ljude, ali ja nisam sudio u tome, u toj budnosti. Dopuštaju da djeca umiru od gladi i ponašaju se prema njima kao prema robovima. Izbacili su ih iz društva, slave kao smeće, ne čine ništa drugo nego izmišljaju podmuklosti i neprilike kako bi se zbrinuli. Ja sam se odupirao kušnjama i nisam ništa učinio, nikada. A jesi li siguran da nisi baš ništa učinio, pita ga đavo. Jesi li siguran da si to sve vidio svojim očima? Sa svojim očima. I nisi baš ništa učinio, pita ga đavo. Ne. O, dobrodošao, ti si moj. Podmuklo mu reče đavo Satona. Uđi, prijatelju moj, mjesto je tvoje ovdje. Eto, ova priča je malo nezgodna, da se to ne dogodilo. Uvijek, kad god možete učiniti na kraju liturgijskog vremena, činite dobro i zaobraćate primiti svetlo i veliki blagoslov. Vjerujem u Boga, Boga, Oca svemogućega. Svjetla
i darivatelju svakoga dobra. Usliši nam naše svjedne molitve, rasvijeti nam pamet srca, da sva svoja zalaganja i htjenja umijemo ugrađivati u rast Boga kraljevstva na dobrobit i spasenje svih ljudi po Kristu Gospodinu našemu. Pjesma Ti Kriste kralj si vjekova. Ti Kriste kralj si vjekova, Ti vladar sviju naroda, Ti sudar si jedinca Ti, svih umova i srdaca. Kriste kralju, mire jedinstvo, podaj crkvi svojoj kršćanstvo. Kriste kralju, mire jedinstvo, podaj crkvi svojoj kršćanstvo. Glavari svih te naroda, pred svijetom javno častili, a mi ti evo kličemo, ti višnji kralj si sviju nas. Kriste kralju, mi molimo, braćo i sestre, da ova naša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primio, Gospodine, žrtvu iz tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist znamenja tvojega svetoga. Gospodine, obazri se na ovu pomirnu žrtvu, daj da pobožnošću i ljubavlju postignemo što slavimo u potajstvu muke Tvoga slavnog uskrsnuća Isusa Krista, koji živi i kralje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vjekova. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Bore srca. I vama, Gospodina. Hvala dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostavi na njega pravedno. U istinu je doslovno i pravedno pravo i spasonosno da vas da i svakdje zahvaljujemo tebi, Gospodine Sveti, Oče se mogući i vječni Bože. Ti si sazdao sva stvorenja i razvolito rasporedio tijek vremena čovjeka stvorio na svoju sliku i podložio mu sva svoja djela da od tvojeve bude svemu gospodar i trajno te slavi sa sili djela tvojih. Po Kristu našemu Gospodinu, njega nebo i zemlja, anđeli i arkanđeli, pričaju zavosnom pjesmom, govoreći bez prestanka sve, sve, sve. Gospodin Bog Sabaoth, nas su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana mi Sin, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana mi Sin. U istinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo, Rosa Duha svoga posveti ove darove da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh tebi, zahvali razvam i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaveš, ponovno ti zahvali rada učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijite iz njega svi, ovaj kaveš moje krvi novog vječnog saveza,
koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Sljedeći, dakle, spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalep spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoja širom svijeta u savršenoj ljubavi, zajedno sa Papom našim Franjom, biskupom našim Matom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše pokojne braće i sestara koji usluše u nadu uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju priveli i svijetu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavidimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, blaženim Josipom njenim zaručnikom, blaženim apostolima i svima svetima koji su živi u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu Tebi, Bogu, Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti, božanskim naukom poučenim suđujemo se moliti, Oče naš, koji jesi na nebesima, svjeti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nama dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Hrista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mira ostavlja mirom svoju daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I Duhom Tvojim. Jaganče Boži, evo jaganica Božije, evo ono koje uzima grijehe svijeta, blago svima koji su pozvani na gozbu jaganičevu.
žrtave, po koji smo primili nebesku snagu, molimo te, prožmi nas svojim duhom, da budemo iskreni postojani po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Možete sjesti danas po osmoga slobodnogije, 22. nedjelja kroz crkvenu godinu. Misle su danas bile u 8, 9 i po u Šumetu, 11 i 18 ovdje i sada. Sutra 9. studenog je posveta Lateranske bazilike. Misle su ujutru u 7 i navečer u 18 sati, tako svaki dan do konca tjedna. U utorak je Leon Veliki, papa crkveni naučitelj. U srijedu je Sveti Martin, misa je u Šumetu 3,5 sata, a imamo jasno ovdje 7 i 18 sati i u ovoj našoj crkvi. U subotu slavimo prvog hrvatskog sveca, Svetog Nikolu Tavelića. Iduće nedjelje sveta misa je u Knežici u 9,5 sati i vi koji ste u Dračevom selu u 4 sata. Utorkom imamo klanjanja za duhovna zvanja. Imamo neke naše mladiće, prate jednog kandidata ove godine, on je ređen za đakona, do godine za svećenika, zato moramo moliti. On ima sestru Dobricu na Dančanu koja je u Kanadi i evo iz brojne obitelji on je odlučio biti svećenik Franjevac. Ove odredbe poznate su COVID-19, pa vi to državate. Hvala vam lijepa, svima Boži blagoslov za kraj, ima jedna druga pjesma, ima jedna druga cesta. Ja ću svirati i ona svi zajedno pjevamo, Gospodin s vama. Blagoslovio vas, mogući Bog, Otac i Sin, Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Vas, mlađe, molim da ove klupe na onu stranu, one klupe na onu stranu spremite, jer se sprema kiša ovaj tjedan. Oh, yes, sir.
Svaka čast.